Sljedeće minute emisije Sport nedjeljom posvećene su judu. I to onom judu koji nam tek treba donijeti u onom seniorskom pogonu. Nadamo se vrlo lijepe vijesti i sjajne rezultate. Pričamo da, dragi prijatelji, o pomlatku, od onima koji dolaze. Sport nedjeljom je uvijek na tragu tih nekih novih budućih zvijezda od nogometa, košarke, pa rekao smo do juda. David Šega, naš je današnji gost, nije prvi put u emisiji Sport nedjeljom, ali sad zaista više ne možemo opet izignorirati jedan sjajan rezultat. Davide, hvala ti lijepa i dobrodošao u emisiju. Hvala. I njegova trenerica, Nikolina Šimunić. Nikolina, hvala ti lijepa na dolasku. Ajde, ja ću reći onako profesionalni, stručni spiritus moment judo kluba Lika. Hvala. Davide, čekaj malo. Zadnji put kad smo se družili u emisiji, taman su nas negdje, ne, već je bila pandemija, ali to, da, tvoj voditelj, tvoj prijatelj je bio završio tamo gdje treba zbog korone. Nije bilo natjecanja jako dugo vremena za tebe, koji na neki način svo ovo vrijeme svojih uzrasnih kategorija ostvaruješ vrhunske rezultate i sad je došlo državno kadetsko prvenstvo i zlato. Kako je bilo? Pa, iskreno očekivao sam zlato, pripremao sam se cijelu pandemiju za to prvenstvo više da dođe. Došlo, vidio sam na kalendaru, bilo je 2 tjedna prije tog informacija, sve sam dao u to, znači pripreme, dao sam maksimum na treningu, onda tih sve 2 tjedna trudio sam se i došao tamo s vizijom da će biti prvi i bio sam prvi. Bravo! Dok pričamo, naravno vidjet ćete malo istiške treninga i neke kadrove, kako je to izgledalo na samo natjecanju, odnosno Davida sa zlatom. Nikolina, u rodbinskoj vezi naravno sa Davidom, ali ovo što smo rekli, on nije novost u hrvatskom judu, kad su mlađe kategorije. Nekako pratimo svake godine dok nije bilo ovoga lockdowna i prekida natjecanja za mlađe kategorije, malo malo zlato. I čak u dosta slučajeva u borbama sa višim, pa možda čak i težim od sebe. Pa je, David je u principu prilično zreo za svoje godine, od uvijek bio. Judo ga je jako zanimao, proučavao je i puno stariji od sebe, učio i od njih, ne samo na treningu. Tako da uvijek je imao nekakvu dobru ideju i motivaciju iznimno veliku, što je presudno za nekakav veliki napredak i san o nekakvim velikim rezultatima sigurno na taj način može i ostvariti. Naravno, o snovima ćemo u nastavku, ali o razgovora, ali ajmo ovako. To je, Davide, ti si nekako, ima sporta u tvojoj obitelji, evo rekao, Nikolina je uspješna judo trenerica, nekad natjecateljica. Otac se bavio nogometom, vratar, muzičar. Kako to da nisi završio u muzici, nego u sportu, i je li to zaslužna baš da je judo upravo Nikolina? Pa, gledajte, ja još nisam bio ni svjestan što sam, tko sam, nisam znao kako se zovem u biti. Ja sam došao u dvoranu, krenuo se igrati i zavolio sam sport. Nekako me glazba nije privlačila, ne znam zašto. Dolazio sam, znači, iz igre. Iz igre sam krenuo u judo i zavolio jednostavno. Krenuo sam gledati ta natjecanja, pa sam se onda i ja krenuo boriti i jednostavno sam krenuo. Ali kad pričam s tobom, ovako pristojan, odgojen, kulturan momak, ali kad dođeš na tatami, ti postaješ zvijer. Nema. Na tatamiju kad se dođe, ima da se baci. Ima da ga zalijepim i to je to. Dobro. Kad si osjetio, ovo je sad set pitanja za njega, kad si osjetio u stvari u tom nekom svom razvojnom periodu trenažnog i natjecateljskog ciklusa, kad si osjetio da ti judo leži? Pa, recimo kad sam recimo 4. razred, recimo tu sam shvatio ono, baš sam krenuo u judo vode. Tu negdje. Da, tu sam shvatio da idem do kraja, da se želim s tim baviti u životu. Onda je tu došlo državno prvenstvo, bio sam prvi na tom i onda sam krenuo maksimalno na veće cilje. Nivoje, veće cilje. Ali zašto baš judo? Ok, rekli smo u obitelji. Što te je privuklo u tom judu? Jer ako govorimo o borilačkim sportovima, pretpostavka da ima još i tekvandoa i karatea i ne znam sad... Nema udaraca. Znači nema udaraca i natjecateljski duh u judu. Po čemu je on drugačiji onda u odnosu na ove borilačke sportove po tebi? Kad gledaš taj tvoj judo? Više poštovanja, više respekta. A vidjeli smo, vidio sam tu da kad si išao u dvoranu, si se poklonio, ja govorim,
šta se kome se on klanja, prazna dvorana. Gore je slika koga? Đigora Kana. A, on je osnivač juda, da. Da. Reci mi, sad kad govorimo o periodu koji nije postojao, pa ti si bio onda lud kad nije bilo natjecanja? Pa jedva sam čekao natjecanje. U biti, dobro mi je došla ova pauza da recimo neki koji, da malo stanem s natjecanjima. Jer onda svaki vikend natjecanje, stalno natjecanje. Ovako je malo se smirilo sve i onda je došlo i sad opet hoću natjecanje. Bravo. Koje su karakteristike njegove? Rekla si nešto u jednom trenutku, ali onako sad, onako, dakle, životno, ovako, borbeno, natjecateljski, društveno, evo, ne znam kako bi... Da. Dakle, prvo, David je iznimno pametan, razmišlja tijekom treninga, tijekom borbe. Ne srlja što mlađi uzrasti obično rade, svi su željni i od te želje za pobjedom rade greške koje onda ih često koštaju pobjede. I to je upravo taj način na koji David gradi borbu, bez obzira uz to i u svoju vjeru da može pobijediti, da može biti najbolji, strpljiv je. Dakle, tu je, to je ono što je karakteristika u principu starijih uzrasta, znači seniorski judo. Mogu da reći, onako parafrazirat ću, judaški Garri Kasparov, on sve to tako je, šahovski. Taktički, šahovski tako, nema tako za svoje godine zreo. Ja. A dobro, sad kad govorimo, onda, rekli smo, poštovani gledatelji, znači David Šega jedan je u nizu onih sportaša koji su kroz Sport nedjeljom prošli, a sad su odrasli ljudi i ja sam siguran da ćeš ti biti vrhunski sportaš, prije svega vrhunska osoba, a onda možda ako budemo mi radili emisiju za jednu. Ma hoćemo, sigurno ćemo raditi emisiju, tako producent? Hoćemo. Da. E, onda ćeš sigurno biti praćen još više od strane nas i bit ćemo ponosni na to, jer zaista smo ponosni na plejadu sportaša koji smo, ajde rećemo tako, dali vjetar u leđa, odgojili ih onako medijski. Daj mi sad reci, imaš iza sebe natjecanja i u onim početnim fazama, pa evo sad smo došli do kadetskog, to sad već nagovješćuje ozbiljne stvari i to su natjecatelji do 18 godina bili. Što ti je sad prvi nekakav mali cilj, sljedeći plan u toj judo, odnosno juniorskoj konkurenciji napraviti istu stvar? Biće mlađe kadetsko, znači za moje godište. Dobro. A onda poslije će biti sljedeće godine, imam pravo nastupa na sve A turnire. Dobro. Znači mogu se boriti sa seniorima, tu ne mislim nešto napraviti, dobro, ali potrudit ću se. Tu je juniorsko, onda dečki do U21, U23. Ali želim se okušati s ovim dečkima, stariji su od mene, će biti sljedeće godine Europski kadetski kup u Zagrebu. Tu se želim vidjeti kakav sam sa ovima iz cijele Europe. To. Sad to mene zanima. Ovo su do sad bila natjecanja, je li se okušao David u međunarodnoj konkurenciji ili još to bilo u okviru Hrvatske? Je, ali na manjim turnijima, recimo C kategorije. Kad kreće onda taj dio? Nije imao pravo nastupa. Dakle, čekamo prvi nastup od nove godine, aha, dakle od 2022. će smijeti boriti se jer je premlad još za kadetskim kupovima. Prema tome, čekamo iduću godinu. Kad je nekako prvi onaj euro nastup gdje bi mogli vidjeti gdje je David onako sa pravom konkurencom. Pri tome nisam mislio možda čak taj kojeg si ga najavio od 2020. do 2022. ali što se može dogoditi u 2022. Koje je to natjecanje gdje on baš može uzeti neku medalju, uzeti neko prvo mjesto, uzeti neko drugo mjesto, nebitno, ali da bude u privrhu? Pa dakle, svi evropski kupovi, dakle čim on nastupa, ima mogućnost. Aha. Dakle, naravno da će možda u počecima, znači prva možda 2-3 turnira će biti više prilagodba, dakle sama procedura, ako bude i ta karantena i sve kako je, mm-hmm, dakle balon i sve ostalo što je, remeteći su nekakvi faktori za, jasno, djecu, pa onda vaga, skidanje kila, u biti djeci često to šok. Tako da te prvi su nam samo, okay, da se oni prilagode, jasno. Tako. Dobro, mogu ona konkretno pitanje. Europsko kadetsko, europsko juniorsko prvenstvo? Pa ja mislim da za 3 godine možemo očekivati njega na postolju na europskom prvenstvu. Ozbiljno? Da. S koliko godina? U 17. Dobro. Znači, za 3 godine to će biti olimpijske igre u Parizu, je li tako, 2024. godine. Pretpostavljam da nisi baš toliko ambicio da je da... Ne naganjam 2024. Onda idemo to moram sa 17 godina osvojiti Grand Prix veseljenstva. Pa dobro, ali više i mi nešto učimo.
I mi ih volimo znati gdje se nalaze naši mladi sportaši sa svojim planovima, a naravno i otegotnim nekim tehničkim mogućnostima što se može, što se ne može. Onda ćeš gađati 2028. olimpijske igre. Pa, to je realno. Potrudit ću se, da. Ćemo biti stari tada, majko moja. Nećemo. Tamo ćemo biti najbolji. Škola? Da. Dobro? Da. Kakav si? Odličan. Ozbiljno? Da. A u kojoj školu ideš? Prva osnovna škola Tugaje. Dobro. Koji to razred sada? Sedmi. Dobro, osmi. A imaš li nekakvu viziju u školi, neku srednju školu u kojoj bi išao? Pa gimnazija neka. Svakog slučaja gimnazija. Kad je ovako mlad sportaš u pitanju, a judo jest sport koji kreira jednu osobnost, ali isto tako i usmjerava u akademske stvari. Jel bi sugerirala možda da uz ovu profesionalnu karijeru svakako i škola bude negdje prisutna? Naravno. Dakle, svi znamo da od juda kao natjecatelj teško može živjeti, dakle imati nekakav pristojan život, prema tome svakako da je fakultet na prvo mjesto. Znači, slušaš tetu svoju, ujnu, strinu, sve je u redu. Daj mi reci, ko ti je uzor u judu? Nemanja Majdov. To je ovaj iz Srbije? Da. To je ono što sam vidio na fejsu kad je otac tvoj objavio i ona mi se smijao. A znači, to je on. A zašto on ima, što to on ima da ti je on, Ima ratničko srce. Ozbiljno? Da, bori se do kraja. Odlično. I sad mi za kraj reci, molim te, sad je 2021. godina, kada ovo pustimo za jednu 7 godina, sljedeći 7 godina, gdje sebe vidiš? Rekli smo, škola će biti sigurno prisutna, da. Ali ajmo sad u judo. Svugdje se vidim. Na kojim pozicijama? Recimo, europska prvenstva, postolje, svjetska prvenstva, postolje, kadetski kupovi, juniorski kupovi i tako dalje. Ja ne mogu ništa drugo reći nego samo zaželjeti sreću i kazati, evo, Sport nedjeljom je tu da predstavimo uvijek mlade snage. Nikolina, ja pretpostavljam da se ti nećeš buniti ako što vam rekao, da pače, jel da? Ma, ja na to računam. Je li judo klub Lika proizvodi inače ovako šampiona ili? Da. Je, standardna priča. Hvala lijepa na razgovoru. Nikolina, puno vrhunskih treninga sa šampionom i naravno nekih novih šampiona koji će judo klub Lika iznjedriti. Davide, šta da ti kažem? Znači, već si me sad impresionirao, a godinu dana malo manje se nismo vidjeli. Čim smo se vidjeli, odmah je medalja. E neka tim tempom nastavi sa tvoj život i budi pravi dečko kao što jeste. Hvala ti lijepa na vremenu. Hvala. Evo ga, dragi prijatelji, David Šega, europski, ja sam već došao na Europu, hrvatski državni kadetski prvak u judu. A sigurni smo ovo što sam rekao, jer jezik brži od pameti, da će biti europski prvak vrlo brzo.